Pozdrav svima, pozdravljam vas ispred Zelene akcije. Mi smo se danas okupili ispred Sabora da ovom akcijom i preskonferencijom iskažemo svoje nezadovoljstvo o dokumentu koji treba biti glavna okosnica klimatske politike Republike Hrvatske. Nakon što smo vidjeli dokument koji je u izradi od 2012. godine, on je, rekao bih, sve samo ne okosnica jake, pravedne i brze klimatske i energetske tranzicije. U njemu se nalazi tri scenarija koji po nama su više primjereni za cilj 2030. godine, a ne za viziju sredinom stoljeća gdje bi Republika Hrvatska trebala voditi svoje gospodarstvo, energetiku, poljoprivredu, transport. Dakle, to je dokument koji obuhvaća apsolutno sve sektore i sve dijelove našeg života i društva. Ambiciozni od ta dva scenarija po nama, nažalost, dobacuje samo do 73% smanjenja emisija sredinom stoljeća. Nama znanstvena zajednica već 20 godina govori da imamo 10 godina, znači imamo jedno desetljeće da napravimo velik zaokret u klimatskoj politici. Ono što je vlada sa ovim dokumentom pokazala, da ona upravo u tom desetljeću nema planove napraviti zaokret, nego odgađa klimatsku i energetsku akciju za period nakon 2030. godine.